I evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Nastavlja se odličan tjedan za digitalnu imovinu, posebice za altove predvođene Etherom. Vodeći altcoin juri prema novom all-time high-u i prema svemu sudeći, pitanje je dana kada će preskočiti trenutni rekord postavljen nadomak $4.900. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo podaci o CPI inflaciji pogurali kripto tržište, izgledno smanjenje kamata u SAD-u u 9. mjesecu i Bitcoin pleše oko svoje najviše vrijednosti ikada, od all-time high-a udaljen manje od 1%. Rast američkog duga mogao bi poslužiti kao dodatni katalizator eksplozije kripta. Jeff Bezosov Blue Origin najavio da će za plaćanje putovanja u svemir početi prihvaćati kriptovalute. Standard Chartered prognozira cijenu Ethera od 7.500 do kraja godine, a 2028. trebao bi vrijediti $25.000. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. Čini se da je konačno došao taj zaokret koji su mnogi čekali, rotacija kapitala u altove. I to ne mimove, već u imovinu usmjerenu na kvalitetu, imovinu koja ima utility, koja ima supstancu. Sukladno tome, dominacija BTC-a pala je ispod 60%. No to ne znači da su investitori odustali od kriptokralja. Dapače, vodeća je digitalna imovina u ponedjeljak skočila iznad $122.000, dakle sasvim blizu svom trenutnom all-time high-u koji iznosi nešto manje od 123K. Iako je i ovaj tjedan bilo određene volatilnosti BTC-a i povlačenja na $118.000, Bitcoin u trenu snimanja ovog videa ponovno pleše oko tih 122K, pripremajući se za novi napad na sadašnji cjenovni rekord, od kojeg je udaljen manje od 1%. I uopće nije neizgledno da se to dogodi već ovaj mjesec, usred ljetne letargije, a s obzirom da pozitivni makroekonomski izgledi i dalje podržavaju rizičnu imovinu, uključujući kriptovalute. Naime, ovaj tjedan objavljeni podaci o američkom indeksu potrošačkih cijena ili CPI-u pokazali su da je inflacija za 7. mjesec iznosila 2,7%, što je identično onoj od mjesec dana ranije, te je bilo manje od prognoza ekonomista koji su predviđali 2,8%. Temeljni CPI, dakle onaj koji isključuje nestabilne kategorije energije i hrane, iznosio je 3,1%, što je bilo u skladu s očekivanjima, ali i 0,2% više od inflacije iz 6. mjeseca. No to ipak nije utjecalo na optimizam na tržištu, pogotovo u kontekstu očekivanja rezanja kamata u SAD-u na sljedećem sastanku Odbora za otvoreno tržište federalnih rezervi ili FOMC-a, koje je na rasporedu u 9. mjesecu. Neki će tržišni analitičari reći da je ovim ispisom CPI-a snižavanje stopa za minimalnih 25 baznih bodova ili 0,25% naprosto zacementirano, a s tim se očigledno slažu i tržišni akteri koji prema FedWatch alatu CME grupe takvom epilogu sada daju čak 96% šanse. Naime, Fed možda jednostavno neće imati drugog izbora nego to učiniti, a s obzirom na to da je inflacija još uvijek niska, dok tržište rada slabi. Politike rezanja kamata i monetarnog popuštanja ubrizgavaju više likvidnosti na tržište i povećavaju raspoloženje prema riziku, potičući pritom i gospodarstvo. S druge strane, očekivanog rasta inflacije radi trgovinskih ratova Donalda Trumpa očito još nema, barem za sada. Kao što je poznato, predsjednik Feda Jerome Powell do sada je inzistirao da je najbolje pričekati i vidjeti utjecaj carina na inflaciju prije nego što federalne rezerve smanje kamatnu stopu. No, neki članovi FOMC-a već su naznačili da naginju smanjenju kamatnih stopa u rujnu i to čak i prije no što je bio objavljen CPI. Posljednja od njih je guvernerka Michelle Bowman, koja je pozvala svoje kolege da glasaju za rezanje kamata. Također je rekla da je ona za 3 snižavanja ove godine.
A na Powella se pak nastavlja pritisak od strane Trumpove administracije, a najviše od Trumpa samog. Pa je tako ministar financija Scott Bessent sugerirao da bi Fed mogao smanjiti kamate u 9. mjesecu ne za 25, već 50 baznih bodova, dakle 0,5%, jer kao što to Trump kaže, jednostavno se kasni u tome. Bessent je također izrazio optimizam da će Steven Mnuchin, Trumpov kandidat za otvoreno mjesto u odboru Feda, biti potvrđen prije sastanka FOMC-a u rujnu. A ako bude potvrđen, popunio bi mandat do 1. mjeseca i sasvim sigurno gurao Trumpov narativ o nužnosti rezanja kamata na preostala 3 sastanka FOMC-a do kraja ove godine. A sam američki predsjednik, sasvim očekivano, nakon objave CPI-a ponovno je kritizirao Powella, napisavši na svojoj društvenoj mreži Truth Socialu da razmatra dopuštanje velike tužbe protiv čelnika Feda zbog napuhanih troškova obnove zgrade federalnih rezervi. Sasvim jasno, radi se o još jednom pritisku na Powella i u svakom slučaju sljedeći sastanak FOMC-a, odluke koje će iznjedriti i reakcije sa svih strana bit će zanimljivo pratiti. A sponzor današnje emisije Pepe Note, novi projekt koji se trenutno nalazi u fazi pretprodaje svog tokena, a koji kombinira meme kulturu s interaktivnim mehanikama rudarenja i iznenadnim airdropovima u popularnim meme tokenima, nagrađujući tako rane korisnike. No prije svega treba reći kako ovo nije financijski savjet ili nagovor na kupnju, već jednostavno reklama, jer ulaganje u kripto je visoko rizično, a pogotovo u meme tokene. Pa kako ovaj projekt funkcionira? Pepe Note vam omogućuje izgradnju vlastite virtualne platforme za rudarenje meme tokena. Nabavite nodove putem kupnje Pepe Note tokena, izgradite svoju serversku sobu i kombiniranjem određenih nodova povećavate snagu rudarenja kako biste zaradili više meme tokena. Što više nodova serverska soba ima, to je veća snaga rudarenja. Bitno je naglasiti da je Pepe Note 100% virtualan i ne zahtjeva dodatnu računalnu snagu. Što se roadmapa tiče, trenutno je u tijeku pre-sale faza, nakon koje slijedi generiranje tokena i službeno lansiranje i tokena, ali i samog Pepe Node-a, što znači da će, nakon što bude aktivan, vlasnici tokena moći iste uložiti kako bi započeli s izgradnjom spomenutih virtualnih serverskih soba, potom postavljanjem rudarskih rigova i aktiviranjem svog potencijala za zaradu mimova. Nakon što vaši virtualni rigovi počnu raditi, vrijeme je za rudarenje. Pepe Node-ov sustav Mine to Earn omogućuje korisnicima stratešku izgradnju i nadogradnju prilagođenih rudarskih postrojenja, naravno pomoću Pepe Node tokena. Što su postavke optimiziranije, to više meme tokena generirate, i to od nativnih Pepe Nodovih, ali i top mimova poput Pepea i Fartcoina. Tokenomija izgleda ovako, a moguće je naravno i stekati token s trenutnim godišnjim prinosom od nevjerojatnih 16.500% godišnje. Naravno, ovaj postotak je toliko visok jer je token u vrlo ranoj fazi pretprodaje i smanjivat će se kako će broj investitora biti veći. Na stranici imate i white paper ako vas zanimaju i dodatni detalji. Pa ako vam se projekt čini interesantnim, pretprodaji se možete priključiti na službenoj stranici Pepe Node-a, a token možete kupiti koristeći Ether i BNB, odnosno dva najveća stablecoina. Na tržištu kriptovaluta sasvim je sigurno pomogla i vijest koju je objavio CNBC, a koja kaže da je Trump produžio moratorij svojih carina na robu iz Kine na novih 90 dana, i to uoči roka koje je isticao u utorak. I dok američki predsjednik ne prestaje hvaliti sam sebe i svoju politiku carina, navodeći usput da ekonomija nikad bolje stajala nije, dug SAD-a porastao je na najnoviju rekordnu razinu, i to nešto više od mjesec dana nakon što je Trump potpisao svoj takozvani veliki prekrasni zakon, za koje je sam rekao da će smanjiti saveznu potrošnju za čak 1,6 bilijuna dolara. Podaci američkog ministarstva financija pokazuju da je američki dug porastao sa 26,7 bilijuna dolara u 2020. na preko sadašnjih 37 bilijuna dolara, što je porastao 38% u samo 5 godina. Pa zašto bi to moglo biti dobro za kripto, prije svega Bitcoin? Iz barem dva razloga. Prvi je što bi rastući deficit mogao potaknuti labaviju monetarnu politiku, uključujući kvantitativno popuštanje, poput kupnje obveznica od strane središnje banke, što znači ubrizgavanje likvidnosti u financijski sustav.
Naravno, to bi ponovno moglo dovesti do inflacije, ali i napumpati cijene digitalne imovine, makar umjetno. Dodatno, servisiranje duga također bi moglo dovesti do povećanja globalne ponude novca M2, što bi mogao biti sljedeći značajan katalizator cijena. Na temelju korelacije s BTC-om, rastuća ponuda novca mogla bi gurnuti Bitcoin iznad $132.000 prije kraja 2025. prema ocjenama Jamie'a Coatesa, glavnog kriptoanalitičara u Real Visionu. Ova procjena ostaje još skromna u usporedbi s očekivanjima Artura Hayesa, suosnivača BitMEX-a, koji je predvidio da bi BTC mogao porasti na $250.000 ako se američke federalne rezerve okrenu kvantitativnom popuštanju. I doista, sjetimo se samo efekta kolokvijalno nazivanih COVID čekova koje su Amerikanci primili tijekom pandemijskih dana. S druge strane, što je puno značajnije ako se dogodi, investitori bi možda mogli početi sve snažnije percipirati kripto kao hedge, kao zaštitu od inflacije i neodgovornih fiskalnih poteza vlada, i to ne samo one SAD-a, što bi donijelo pojačanu akumulaciju, pa onda i aprecijaciju cijena. A u rast cijena svakako vjeruje sve veći broj BTC trezorskih kompanija predvođenih neprikosnovenim strategijem. Kompanija Michaela Saylora i ovaj je tjedan dodala novu količinu Bitcoina u svoju bilancu. Doduše, za njih prilično simboličnih 155 komada, no ne treba zaboraviti da je samo tjedan dana ranije zabilježena najveća kupnja strategija ikada, kada je taj vodeći korporativni vlasnik kriptokralja sa tržišta skinuo 21.021 Bitcoin za $2.460.000.000. Strategy sada u svojoj riznici drži 628.946 BTC-ova. A kupovao je ovaj tjedan i japanski Strategy, kako se voli nazivati Metaplanet, koji je bio jedan od prvih i svakako ostao jedan od najpostojanijih oponašatelja Strategy-a. Japanska je kompanija proširila svoje posjede za 518 komada i sada drži 18.113 BTC-ova. I dok mnogi spore ovu strategiju akumulacije Bitcoina, koju je inaugurirao Michael Saylor, navodeći da bi ona potencijalno u bear marketu mogla završiti spiralom likvidacija trezorskih kompanija i posljedičnim urušavanjem cijene Bitcoina, brojke kažu da ona trenutno funkcionira i više nego dobro. Metaplanet je tako danas objavio svoje financijsko izvješće za drugi kvartal 2025. koje pokazuje da je od početka godine dionica tvrtke rasla 190%, ostavivši iza sebe najveće i najlikvidnije japanske blue chip tvrtke poput Toyote, Sonya i Mitsubishija. Prema izvješću, broj dioničara Metaplaneta popeo se na preko 180.000 do 6. mjeseca ove godine, što je porast od 350% otkako je kompanija započela svoju strategiju akumulacije BTC-a u četvrtom kvartalu 2024. Da podsjetim, Metaplanet je najavio da do 2027. namjerava steći 1% ukupne ponude Bitcoina, odnosno 210.000 komada. I za kraj priče o BTC-u, spomenimo i vijest koja kaže da sada, ako imate viška Bitcoina, njime možete platiti Jeffu Bezosu, odnosno njegovoj kompaniji, da vas provoza po svemiru. Naime, Bezosov Blue Origin je najavio da će za putovanja na New Shepardu početi prihvaćati kriptovalute. Konkretno uz BTC, to su Ether, Sol, USDT i USDC. Ovaj nagli rast Ethera, ali i dobrog dijela ostatka tržišta, ponovno je pokrenuo spekulacije da se naziru obrisi nečega što se voli nazivati alt sezonom ili barem njene predsezone. Jer doista, ako se pogledaju rezultati altcoina, izgleda impresivno ovo zelenilo i visina rasta. I da ponovno podsjetim, ova se izvedba događa usred ljeta kad su investitori u pravilu uspavani, ali i uoči nekih ključnih događaja koji bi trebali biti eksplozivni katalizator za altove. Primjerice, ususret očekivanom odobrenju brojnih altcoin ETF-ova, koje bi trebalo doći tamo negdje na jesen, te sve one za digitalnu imovinu pozitivne legislative i regulative koje bi se trebala u SAD-u iskristalizirati do kraja godine. A one će prije svega utjecati upravo na altove, jer Bitcoin je već definiran i legitimiziran, pa čak i od strane u kriptu toliko osporavanog bivšeg čelnika Američke komisije za vrijednosne papire i burzu iliti SEC-a Gary'a Genslera.
No ajmo mi na Ether koji je danas u jednu trenu premašio cijenu od $4700, što je najviša razina od kraja 2021. godine. Vodeći se alt strelovito približava svom all-time high-u blizu $4900 i vjerojatno je samo pitanje dana kada će ga preskočiti. A taj isti vodeći alt prije samo 4 mjeseca mogao se kupiti ispod $1500. No iako je bilo sumnje i u performanse samog blockchaina, a i u izvedbu njegovih ETF-ova, Ethereum je uspio razuvjeriti skeptike, ali se i na neki način približiti TradFi investitorima koji jednostavno nisu razumjeli što on jest. Jer za Bitcoin je narativ bio jasan. BTC je digitalno zlato, BTC je zaštita od inflacije, prva kriptovaluta koja je ujedno klasificirana jasno i nedvojbeno kao roba. Za Ethereum nije bilo tako jednostavno, no s Trumpovom prokripto administracijom, a posebice s izglasavanjem Genius zakona o stablecoinima, čak i oni tradicionalni ulagači počinju shvaćati, jer Ethereum je i dalje snažnim konkurentima poput Solane unatoč broj 1 smart contract blockchain koji će biti preferirani izbor institucija i koji bi mogao biti kičma nekog budućeg financijskog sustava. Ethereum naravno također ostaje vodeći lanac za stablecoine, s obzirom da se više od polovice svih stabilnih kriptovaluta nalazi na njegovim tračnicama, a one pak čine oko 40% svih naknada na blockchainu generalno. Postepeno shvaćanje Ethereuma od strane institucionalnih investitora dovelo je do toga da sada njegovi ETF-ovi priljevima nadmašuju one Bitcoina, što je bilo nezamislivo prije samo mjesec dana i time naravno guraju cijenu Ethera. Ti investicijski proizvodi zabilježili su šestodnevni niz priljeva od ukupno $2,3 milijarde s ponedjeljkom u kojem je postignuto rekordnih $1 milijardu neto priljeva. Ethereum također raste zbog snažnog korporativnog usvajanja, pri čemu neke tvrtke kopiraju uspješan primjer koje je, kao što je spomenuto, za BTC pionirski osmislila tvrtka Strategy. Ključne kompanije koje potiču korporativno usvajanje Ethereuma uključuju Tom Liev, Bitmain Emergent Technologies i Joe Lubinov Sharplink Gaming. Bitmain je u utorak objavio planove za prikupljanje $24,5 milijarde radi akumulacije Ethera. Pri tome je taj najveći posjednik vodećeg alta već akumulirao Ether u iznosu većem od $5 milijardi. Sharplink Gaming pak drži oko $3 milijarde vrijedan Ether. Zajednički, ETF-ovi i trezorske kompanije poput ove dvije toliko su agresivno gutali vodeći alt da sada drže više od 8% njegove globalne ponude. Okoliko se naglom usvajanju radi, pokazuje i podatak da početkom 4. mjeseca nijedna na burzi izlistana kompanija nije držala Ether u bilanci. Ova eksplozija interesa dovela je do toga da je Ethereum po tržišnoj kapitalizaciji sada prestigao Netflix i Mastercard, ali i da analitičari multinacionalne banke Standard Chartereda, predvođeni Jeffom Kendrickom, postave nove projekcije cijene koje kažu da bi Ether do kraja ove godine trebao rasti na $7.500, dok bi 2028. trebao vrijediti $25.000. I bilo bi to sve za danas. S Etherom smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!